Razgovarali smo s direktorom Instituta za antropologiju, koji u svom djelovanju ima i program koji se tiče sporta i sportaša i zajedno s Kineziološkim fakultetom pridonosi razvoju sporta i sportaša u Hrvatskoj, a i šire. Drago mi je biti na ovako jednom velikom sportskom događaju. Prije svega bih rekao da je institut već dugi niz godina zapravo radi i jedna od bitnih naših dijelova istraživanja su i sportaši, posebno u suradnji sa Kineziološkim fakultetom, gdje mi zapravo kroz različite strukture, znači genetiku, psihologiju sporta, istražujemo kako bi vidjeli da mladi sportaši su uspješni, kako će biti uspješni i u kojem trenutku. Evo, nerijetko pratimo puno sportova, dakle ovo je prekrasan događaj i pozdravljam zapravo svaki sportski događaj. To je za rast i razvoj djece jedno od najbitnijih segmenata, bilo u onom psihološkom smislu, bilo u onom fizičkom, fiziološkom smislu, i mislim da u Hrvatskoj treba što više poticati sport. Sport u školama, nažalost, nije dovoljno dobro i dosta zastupljen, i evo i sa svog aspekta i suradnjom sa Agencijom za školstvo, sudjelujemo u tome da poboljšamo i da povećamo zapravo taj sport koji je vrlo bitan za rast i razvoj djece. U sklopu 6. Haleluja kupa uz potporu Hrvatskog paraolimpijskog odbora te uz visoko pokroviteljstvo predsjednice Republike Hrvatske održano je prvo otvoreno prvenstvo Hrvatske u paratekvondou. Prvo otvoreno prvenstvo Hrvatske, kriterijsko je natjecanje Hrvatskog paratekvondo saveza te kategorijsko natjecanje Hrvatskog paraolimpijskog odbora. Paratekvondo je sada trenutno u jednom zamahu, u jednom razvoju. Puno se ulaže i od strane Svjetske federacije na svjetskom nivou, puno se ulaže u poticanje zapravo za bavljenje paratekvondom, za razvoj paratekvondoa. Mi smo u Hrvatskoj osnovali Hrvatski paratekvondo savez i evo ove godine smo primljeni i u punopravno članstvo pri Hrvatskom paraolimpijskom odboru i sve to skupa rezultiralo je i ovim prvim para open natjecanjem u Republici Hrvatskoj, koje evo okupili smo 25 natjecatelja iz 5 zemalja i možemo reći da je trenutno najbrojnije, iako je to relativno malan broj, ali obzirom da je jako teško animirati ljude u paratekvondou u ovom momentu i da radimo na omasovljenju, ovo je zaista jedan veliki uspjeh. Imate potporu prije otvaranja ovog prvog prvenstva, imali ste i potporu u našoj predsjednici gospođi Kolindi Grabar-Kitarović, kao izaslanik njezin je bio gospodin Primorac. Predsjednica Republike, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, prihvatila se pokroviteljstva ovog natjecanja, na tome je velika hvala, to je veliko priznanje svemu ovome što mi radimo. Veliko hvala domaćinu ovog natjecanja i organizatoru gospodinu Brežanu i Tekvondo klubu Karlovac. Tekvondo slavi 50 godina postojanja u Hrvatskoj i ovo je sve počelo prije 50 godina upravo ovdje u Karlovcu i drago nam je da smo na jednoj velikoj obljetnici, na jednom piru, zlatnom piru kako se kaže, da smo upravo imamo svoj prvi para open turnir u Hrvatskoj. Kako su vaši članovi prihvatili ovo prvenstvo kad su saznali da će krenuti ovako službeno prvenstvo u Hrvatskoj? A njima vam je svako natjecanje veliko uzbuđenje i njima je svaka medalja velika radost. To su ljudi koji puno emotivnije proživljavaju svaki uspjeh, svako natjecanje, svaku medalju. Natječemo se i u borbama i u formama, malo po malo nastojimo omasoviti i nadam se da ćemo idući drugi Hrvatski para open, da će biti barem